I kad bi mogao, ne bi u školu išao. Ne bi se naširao, ne bi se kupao, ne bi jeo. I koji ne bi u tu školu, sad je nam to u životu uopće. Joj, još uvijek ova dvojica igra i grise. Vaka prati s njim je novu, dobru pesu. Ja, još uvijek igrate igrice. Znate li koliko je sati? Pa ne znaš ni odmah. Čekaj, ti si došao u dvije škole i odmah si seo da igraš igrice. Znači, ti otprilike 5 sati si za kompjuterom. Srećan put. Jao, sad će 12 sat, ja moram ići kući, sad će tata doći kući. Aj, čao. Aj, čao. Ajde, zakasnit ćeš u školu, dobit ćeš na opravdanje. Dobro da ste se sjetili, još jedno što je opravdanje. Bavite ti svojim imenima. Sad ćemo, na primjer, da proverimo koliko znate o imenicama. Na primjer, Petar.